U Južnom Banatu i u Podunavlju danas će duvati pojačan jugoistočni vetar, tamo je na snazi žuti i meteo alarm. Ali u večernjim satima na oblačenje iz Srednje Evrope doneće kišu severnim i zapadnim delovima naše zemlje. Ipak bit će toplo, sa Mediterana nam stiže topao vazduh danas u Srbiji do 15 stepeni. U našoj zemlji umereno oblačno i toplo, uveče i tokom noći na severu i zapadu ponegde sa slabom kišom. Vetar umeren i jak, južni i jugoistočni. U južnom banatu, podunavlju i pomoravlju, povremeno i sa udarima olujne jačine. Najviša dnevna temperatura od 9 do 15 stepeni.